Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju Obrtnik i partner, u kojoj smo za vas pripremili mnoštvo zanimljivih priča. Stoga ostanite uz nas i nakon najave današnjih tema. U današnjoj emisiji Obrtnik i partner pogledajte kako je jedan obiteljski obrt u 18 godina izrastao u jednog od najjačih domaćih proizvođača PVC i alu stolarije. Posjetili smo ribogojilište Biserna Mladica i saznali sve o uzgoju kalifornijske pastrve. Kako su se zagrebački gimnazijalci snašli u poduzetničkim vodama u sklopu humanitarne akcije Kap dobrote. Dobra glazba i još bolja poduzetnička ideja dovele su do otvaranja jedinstvene trgovine vinilom. Posjetili smo gift shop Izum, koji u Hrvatsku donosi neobične kreacije poznatih stranih, ali i domaćih dizajnera. Ostanite s nama. Vodimo vas u jedan obiteljski obrt čija se proizvodnja prostire na čak 5000 četvornih metara i u kojem radi preko 50 zaposlenih. O kome je riječ i gdje se oni nalaze, doznajte odmah u sljedećem prilogu. Smještena u slikovitom naselju Krašiću, tvornica stolarije Žema danas spada među najjače proizvođače PVC i alu stolarije u Hrvatskoj. Ovaj obiteljski obrt djeluje već 18 godina, a poslovanje su započeli u vinskom podrumu. Proizvodili smo kotlove za rakiju, nekada ljudima kad su špricali s ručnim špricama na leđima, krpali smo šprice bakrene, radili nove kotliće. Onda smo počeli proizvoditi garažna vrata. Onda je bio hit Crna Bravarija i tih tisuće vrata smo napravili, tisuće i tisuće vrata. Nakon uspjeha s garažnim vratima, iz podruma su preselili u garažu, te uz puno odricanja uspjeli kupiti prve strojeve. Malo po malo nastao je velik i moderan proizvodni pogon na čak 5000 četvornih metara. Najveći smo pogodak napravili pred 5-6 godina, kada smo opet željeli kupiti neke strojeve gledajući po sajmovima, najmodernije strojeve CNC linije. Tom CNC liniju smo napravili najveći preokret u našem obrtu, jer smo tu proizvodili do 200% više nego na ovim strojevima koje smo imali prije. Tvornica je tako danas opremljena s dvije potpuno kompjuterizirane linije za izradu PVC stolarije, CNC strojevima za izradu alu stolarije, te CNC strojevima za izradu izostakala. Iz godine u godinu, znači, ulažemo, opet kupujemo nove strojeve, ali većinoma iz vlastitih sredstava. I što više proizvedemo, više smo zaradili, da možemo ponovo dalje, ponovo ulagati. Danas u obrtu Žema radi čak 56 radnika, u čije se znanje također konstantno ulaže. Kad smo htjeli otvoriti staklarsku proizvodnju, recimo, nismo imali zaposlenog staklara. Pa smo našeg djelatnika, znači, doškolavali da bi imao jedan i drugi zanat kojim bi mogao, da bi ja mogao otvoriti staklarstvo. Ovisno o godini, na izvoz otpada 30 do 40% njihove proizvodnje, no i na domaćem tržištu imaju jake klijente. Mi evo već nekakvih punih 15 godina i 16 radimo sve trgovine DM-ove u Hrvatskoj. No neovisno tome je li klijent tvrtka ili privatna osoba, baš svatko dobiva poseban tretman. Imamo sam svoj vinograd koji obrađujem, ima svoju kletu vinogradu gdje svoje partnere sazivam na ručkove i tako. Da bi na neki način to kupca još bolje privukao k sebi, da bi ga, moramo prvo dati visoku kvalitetu, moramo dati dobru cijenu jer neće nikak meni doći. Ali još nešto iz toga, iz moje ljubavi mojeg vina, da mu i poklonim to vino, da i može reći isto, super Žema ima super stolariju, povoljnu stolariju, ali ima još najbolje vino. A što se klijenata tiče, novi pristižu kako zahvaljujući modernoj web stranici, tako i putem preporuke. Upiti su vrlo važni, znači ako danas dobite upit na mailu, vi morate isti taj dan i odgovoriti. Znači, ako mu brzo ne odgovorite, to kupca sigurno nemate. Drugi dan neće pitati, neko će drugi uzeti i to je gotovo. Za kraj, ovaj obrtnik otkrio nam je kako je tajna njegova uspjeha upornost. Svako može uspjeti ko ima želju, a to mora biti velika želja i ja sam u životu sanjao o tome i meni se to ostvarilo. A to bi preporučio i drugima koji imaju želju za radom, koji žele nešto smisliti, napraviti i ako su toliko uporni, uspjet će. Iz Krašića selimo malo sjevernije, točnije na Žumberak u ribogojilište Biserna Mladica, gdje smo naišli na jednu posebnu deliciju. Thank you.
Ovoga tjedna uputili smo se u Park prirode Žumberak, Samoborsko gorje, kako bismo doznali nešto više o uzgajalištu pastrva, biserna mladica. No ovdje nije riječ o pastrvama koje su nam svima dobro znane, nego o onim kalifornijskim. Pogledajte kako to izgleda kada kalifornijska pastrva zapliva u hrvatskim vodama. Pa naši građani nisu previše upoznati sa projektom uzgoja pastrve u Jadranskom moru, i mnogi se čude da uopće postoji tako nešto. Na tržištu su prisutni tek godinu dana, no s projektom su započeli mnogo ranije i to uz pomoć stranih investicija. Ovim projektom smo se počeli baviti pred 3 godine, budući da je moj prijatelj i poznanik iz Rusije imao želju investirati neka svoja sredstva u određene projekte u Hrvatskoj. Ovo nam se pokazalo jako zgodno jer vidimo veliku perspektivu u proizvodnji hrane, pogotovo kad govorimo o ribi, a riba koja se kod nas uzgaja gdje imamo čistu i kvalitetnu vodu je, mi vjerujemo, bit će na daleko većoj cijeni unutar Europske unije, pa i šire nego što imaju neki drugi proizvođači. Kalifornijska pastrva je slatkovodna riba iz porodice Salmonida. Živi u čistim i bisernim rijekama, gdje traži dublje zone, a s vremenom ima tendenciju spuštanja nizvodno. Naša pastrva je domaća pastrva, pastrva uzgojena kod nas u čistoj vodi, u čistoj rijeci, u čistom Jadranskom moru. Ona je uvijek svježa, ona dolazi u najgorem slučaju unutar 24 sata je kod kupca. Za razliku od lososa koji se uzgaja najbliže u Norveškoj. Da je riječ o zaista velikom projektu, govore i proizvodni kapaciteti. Znači, ovo je riječno ribogojilište gdje imamo 4 bazena po 120 kubika zapremine svaki, odnosno 8 ukupno, imamo 2 puta po 4. I ovdje je kapacitet recimo 250 do 300 tisuća komada pastrve na Jadranskom moru. Znači, u Podvelebitskom kanalu imamo 2 lokacije kapaciteta 1000 tona godišnje proizvodnje. Nije teško zaključiti kako je riječ o proizvodnji daleko većoj od hrvatskih potreba, pa se izvoz nameće kao jedino rješenje. Veliku većinu naše proizvodnje namjeravamo izvoziti i već smo pokrenuli izvoz u Italiju, u Njemačku. Imamo i kontakte sa Japanom i sa azijskim zemljama. Trenutno vjerujemo da negdje možda 5 do 10% naše proizvodnje se može plasirati u Hrvatskoj. Unatoč niskim predviđanjima za hrvatsko tržište, uvjereni smo kako će te brojke biti daleko veće, jer je riječ o zaista posebnoj vrsti ribe. Kalifornijska pastrva je iz iste porodice riba kao i losos. Prednost pastrve je u tome što ona ima distribuiranu masnoću unutar tkiva, a pogotovo ova koja se kod nas uzgaja gdje je voda toplija, znači ona nema potrebe da nakuplja masne naslage ispod kože. I zato je vjerojatno i ukusnija. Zato svi koji su je probali, svi su bili uglavnom zadovoljni, još nismo imali primjedbi na kvalitetu ribe. Nakon Francuske, možda i Hrvatska postane vodeći europski proizvođač uzgajane kalifornijske pastrve. Zagrebačka banka je savjetnik i partner obrtnicima i malim poduzetnicima. To je vrijednost uz koje se vezalo oko 80 tisuća obrtnika i malih poduzetnika. Oni u Zagrebačkoj banci za svoj novac dobivaju više. To su potvrdila brojna istraživanja u kojima je upravo Zagrebačka banka prvi izbor obrtnika i poduzetnika u Hrvatskoj. U Zagrebačkoj banci svaki obrtnik i mali poduzetnik ima svog bankara. To je stručnjak koji je na vašoj strani i zajedno s vama pronaći će najbolja financijska rješenja za vaš posao. U Zagrebačkoj banci razumijemo svaku poslovnu situaciju i imamo na nju odgovore. Želimo da vaš posao uspije i u tome smo spremni sudjelovati kao banka, savjetnik i partner kojem s razlogom poklanjate svoje povjerenje. Sve dodatne informacije zatražite u vama najbližem poduzetničkom centru. Nazovite besplatni infotelefon 0800 0024 ili posjetite www.zaba.hr. Posjetili smo 19. po redu humanitarnu akciju pod nazivom Kap dobrote, čiji je cilj prikupljanje sredstava za one kojima je pomoć najpotrebnija. No ove godine akcija je organizirana na jedan pomalo drugačiji način. Tako je u sklopu humanitarne akcije ove godine osnovan i Fond solidarnosti. Budući da zbog teške gospodarske situacije naši učenici su u većem broju u potrebi i želimo i njima pomoći da participiraju u nekim aktivnostima koje možda roditelji sami ne mogu priuštiti. Drago mi je što postoji grupica entuzijastičnih nastavnika koji se trudi zadržati tu tradiciju. Tema ovogodišnje akcije je ulazak Hrvatske u EU, putem kojeg svaki razred predstavlja jednu zemlju članicu. Mi ove godine provodimo
projekt Škola poduzetničke konkurentnosti na tržištu rada za gimnazijalce, koji je financiran iz fondova Europske unije. Riječ je o projektu koji je dobila prva gimnazija kako bi testirala poduzetnost svojih učenika. Konkretno radi se o skupini od 28 učenika koji prolaze kroz 120 sati edukacije s vanjskim predavačima na različite teme. Ono što je nama bitno, znači kao školi i osobama koje rade na provedbi projekta, je mijenjanje stava učenika. Nije jedini put onaj gdje čovjek sam traži posao jednog dana, nego da ga prije svega ima priliku ga stvoriti i da mu se pritom mogu otvoriti različite mogućnosti u životu. Krajnji cilj potpora je i razvoj hrvatskog kvalifikacijskog okvira. Trebamo na neki način doći do rezultata koje bismo onda predali Agenciji za odgoj i obrazovanje. Znači, napravio bi se kurikulum tog novog predmeta poduzetništvo. Humanitarnoj akciji pridružila se jedna uspješna obrtnica koju smo imali već priliku upoznati u našoj emisiji. Mi smo došli prema po pozivu učenice Paule, koja je treći razred gimnazije. Ja sam bila jako sretna, zato je izabrala ona Španjolsku. Malo je firma u Hrvatskoj koje znači predstavljaju neke španjolske proizvode. Naš zadatak je da spojimo, da napravimo sinergiju poduzetništva, znači i mladosti, i predstavimo španjolski proizvod u Hrvatskoj. Našla sam da i Španjolski ima instant kava i onda sam tražila neke španjolske kave koje ima u Hrvatskoj i naišla sam na njihovu priču o tome kako su zapravo bili u Španjolskoj, probali njihovu kavu i odlučili se za suradnju sa španjolskim kavama. Nakon Španjolske skoknuli smo u Grčku gdje je bila vesela atmosfera. Odabrali smo je zbog toga što nam se jako svidjela i muzika i zato i promoviramo njihov poznati ples Sirtaki. Ovo smo mi plahte napravili, obične, ali je to kao Grčka, kao bogovi grčki, Apolon, Atena i tako dalje, pa da budemo u stilu Grčke. Za sve ljubitelje vinila, sljedeći prilog bit će zanimljiv. No s ovih vinila nećete čuti zvukove starih melodija, već glazbu novijeg datuma. Mnogi će se složiti da je savršeni recept za uspješan posao upravo ovaj. Saznati čega na tržištu oko tebe fali, dodati puno ljubavi i truda te malo vjere i uspjeh je zagarantiran. Ljubav je bila pokretač i sljedećeg posla, i to ljubav prema glazbi. Ova mlada obitelj vlasnik je Pitch Vinyl Shopa, malo drugačijeg dućana s vinilima. Odlučio sam se iz čiste ljubavi prema glazbi, znači odlučio sam prije par godina da želim DJ-ati, baviti se glazbom. I onda u sklopu toga sam primijetio da nemamo ni jedan vinyl shop što se tiče elektroničke baze. Diti u Zagrebu, diti u cijeloj regiji. A što sve glazboljupci ovdje mogu naći? Pa mogu naći, znači, što se tiče elektronske glazbe, skoro sve. Ima tu različitih žanova kao što su house, techno, elektro. Shop je zapravo namijenjen više za DJ-e i za ljubitelje glazbe i, znači, ljubitelje vinila. Tako da imamo stvarno širok spektar ljudi, od mladih dečki koji se tek uče svirat, od već iskusnih DJ-a i do starih ljudi koji čisto vole glazbu i audiofili su i imaju ljubav prema pločama. Novo nije samo mjesto gdje se može nešto kupiti, već i puno više. Ovaj shop ima jedan smisao da neki novi klinci dođu i da ih se nauči, i ako nekoga stvarno zanima, da tu dođe i može doći vježbati, DJ-at malo i da mu se pokaže. Plus još radimo, znači promoviramo domaću scenu i domaće DJ-e. Na nekoj tjednoj bazi uvijek neki live stream iz shopa gdje domaći dečki mogu doći svirat. Kako bi se približili kupcima iz cijele regije, u planu je i pokretanje web shopa. To će biti vrlo uskoro, će biti vani i kompletan web shop, znači uskoro će ljudi moći preko interneta vidjeti koji nisu u mogućnosti tu doći u Zagreb ili žive malo dalje, znači moći pogledati kompletnu selekciju dućana. Zanimalo nas je i kakvi se sve planovi za budućnost kuhaju u ovom malom dućanu dobrih ritmova. Planovi za budućnost su ako se shop dobro razvije,
ako će to sve biti dobro, možda otvoriti i iznajmiti malo veći prostor, imati u sklopu šopa i neku malu čitaonicu, kafić, isto tako. Otkupljujemo i stare vinile, tako da općenito je plan stvoriti stvarno lijepu kolekciju i napraviti jedan dan da stvarno šop ima lijepu količinu svega. Pokrenuti vlastiti posao nije lako, no Mario nam je otkrio svoju jednostavnu i učinkovitu poslovnu filozofiju. Vjerujte u sebe i radite, jako puno radite. To je to, treba jako puno raditi, vjerovati i dati sve što možeš. Vjerujemo da će uz pozitivan duh i vesele ritmove Pitch Vinyl Shop uveseljavati još puno glazbofila i onih koji će to tek postati. U dinamičnom svijetu poslovanja vrijeme i pravodobna informacija su dragocjeni. Te činjenice svjestan je i Hrvatski Telekom, koji je u sklopu 10 T centara osigurao poslovne savjetnike, educirane i usmjerene na potrebe i rješenja za obrtnike i male poduzetnike. Željeli smo osigurati vrijeme i mjesto na kojem poslovni korisnici mogu dobiti savjet o telekomunikacijskim uslugama ili informatičkim rješenjima o kojima često nemaju dovoljno informacija ili smatraju da su preskupa. Štedite vrijeme jer na redomatima birate opciju poslovni korisnik i ne morate više čekati u redovima za privatne korisnike. A uz poslovne savjetnike na jednom mjestu dobit ćete savjet i informaciju o cjelokupnoj ponudi Hrvatskog Telekoma. Pozivamo sve obrtnike i poduzetnike da nas posjetite u te centrima na označenim mjestima poslovnih savjetnika. Predstavite nam svoje poslovanje kao što su djelatnost, broj zaposlenih, lokacija, koje telekomunikacijske usluge koristite, a mi ćemo vam predložiti najefikasnije rješenje. Popis adresa te centara s poslovnim savjetnicima potražite na web stranici www.hrvatskitelekom.com/poslovni. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Ukoliko ne znate što pokloniti za rođendan, imendan ili neku drugu prigodu, ne brinite. Jedan poznati hrvatski glumac u tome će vam zasigurno pomoći. O kome je riječ, doznajte u sljedećim minutama. Poznati hrvatski glumac Petar Čiritović prije više od godinu dana odlučio je uploviti u poduzetničke vode. U središtu Zagreba otvorio je Designer Gift Store Izum, trgovinu koja obiluje proizvodima ponajboljih europskih dizajnera. Ideja se rodila u inozemstvu, točnije u Amsterdamu, gdje sam na nekakvom putovanju sa suprugom u sličnom dućanu pokupovao hrpetinu poklona, razno raznih stvari dizajnerskih koje u Hrvatskoj jednostavno nije bilo moguće kupiti, niti su takvi dućani uopće postojali. Bez obzira na to što su im mnogi savjetovali da nije vrijeme ulaganja, oni su vjerovali u sebe. Treba probati. Mislim, život nije stao bez obzira na krizu i bez obzira na koliko je to teško. Još uvijek se stvari kotrljaju, barem po nekoj inerciji. Moja ideja za rješavanje krize je da ne smiju stvari stati. Da ako sve stane, da može biti samo još gore. Da nekakva potrošnja mora postojati. Izum Gift Store je trgovina u kojoj se mogu pronaći savršeni pokloni za proslave i blagdane, ali i detalji za uređenje doma. U ovom dućanu se može naći 5-6 najpoznatijih evropskih marki ove vrste produkt dizajna. Stvari na koje ljudi nisu navikli, stvari koje treba razumjeti i voljeti ih, jer onda ih tek se može doživljavati u njihovom punom sjaju. Svoje mjesto u dućanu pronašli su i proizvodi poznatih hrvatskih dizajnera. Radi se o Maji Mesić, znači sa bojama, radi se o Filipu Gordonu Franku sa njegovim torbama od Tajveka i Ivana Bilić koja je proizvela torbu za trgovinu. Nažalost, u Hrvatskoj ne postoje tvrtke koje okupljaju dizajnere kao pojedince, tako da su, kad je prodaja u pitanju, prepušteni sami sebi. Kod nas je dizajner prisiljen sam. Ako želi krenuti u prodaju svojih ideja, mora znači proizvesti, pobrinuti se za prodaju i definitivno mu nije lako. To je ozbiljan problem jer oni su naša ulaznica za svjetska tržišta. Budući da sam imao prilike vidjeti još njih puno i u grafičkom dizajnu i u produkt dizajnu, rade fantastične stvari. Ja im držim fige, moj dućan je otvoren svima njima. Do kraja godine nadamo se da će im biti otvorena i druga vrata, jer Izum se širi i na zapadni dio grada. Sretno! Slijede minute rezervirane za vaša pitanja.
Imam obrt koji se oporezuje paušalno i u radnom odnosu sam po ugovoru na određeno do rujna 2014. U slučaju odlaska na bolovanje zbog mirovanja u trudnoći, zanima me što će biti s obrtom, te koliki će za to razdoblje biti porezi i doprinosi. Imam li kasnije pravo na porodilnu naknadu temeljem svojeg obrta? U slučaju odlaska na bolovanje zbog mirovanja u trudnoći, obrtnik koji se paušalno oporezuje plaća za to vrijeme paušalni porez na dohodak i ostala davanja iz obrta u istim iznosima kao da radi u obrtu, osim obveznih doprinosa koje mu plaća Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Nakon prekida radnog odnosa u drugoj firmi, obrtnik za vrijeme porodiljnog dopusta prima naknadu za bolovanje i to od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje temeljem poslovanja u obrtu. Vrijeme je za ovotjedne vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Na najvećem sajmu u Sloveniji, Celjskom sejmu, od 10. do 13. travnja održat će se 4 međunarodna stručna sajma, auto i održavanje, moto boom, logotrans i gospodarska vozila. Na sajmu će se moći vidjeti najveći pregled novosti i dostignuća automotologističke industrije, budući da se predstavlja više od 350 robnih marki putem gotovo 140 izravnih izlagača iz 8 država. Hrvatska obrtnička komora i Celjski sejam pozivaju obrtnike da posjete Celje te im omogućava besplatan posjet sajmovima. Sve spremno za početak izložbe proizvođača suvenira Kvarner Expo 2014. koja će se održati od 16. do 19. travnja pod velikim šatorom na Opatijskoj Slatini. Kako je to period kada u Opatiji boravi velik broj ne samo domaćih, već i stranih gostiju, organizatori vjeruju da dobra posjećenost neće izostati. Pokrovitelji izložbe su Hrvatska obrtnička komora, Ministarstvo turizma Republike Hrvatske, Primorsko-goranska županija, Turističke zajednice Kvarnera, grada Opatije, te općina Matulji, Lovran i Mošćenička Draga. Hrvatska obrtnička komora ove godine organizira tradicionalne 7. obrtničke sportske igre OSI, koje će se održati od 15. do 18. svibnja u Malom Lošinju. Sudionici će se moći natjecati u malom nogometu, tenisu, stolnom tenisu, kuglanju, potezanju užeta, pikadu i odbojci na pijesku. Organizacijski odbor 7. OSI izradit će pravilnik natjecanja po disciplinama. Prijave natjecatelja po županijama obavljat će se po područnim obrtničkim komorama do 4. svibnja. Sljedeći ispitni rok za obavljanje djelatnosti javnog cestovnog prijevoza, upravitelj prijevoza, održat će se u subotu 17. svibnja 2014. godine u Zagrebu. Prijava za ispit mora biti poslana najkasnije 15 dana prije određenog ispitnog roka, to jest do 2. svibnja. Povjerenstvo je dužno uputiti polaznicima pisani dopis za pristupanje ispitu najkasnije 7 dana prije početka ispita. Dokumentaciju možete preuzeti s web stranice HOK-a u modulu Ispit za prijevoznike. Hrvatska obrtnička komora organizira i s 30% troškova standardno uređenog izložbenog prostora sufinancira kolektivni nastup članova HOK-a na 81. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu 2014. koji će se održati od 20. do 26. svibnja. Radi se o najvažnijem i najvećem sajmu u Republici Srbiji, koji je u 2013. godini okupio 740 direktnih izlagača te preko 100.000 posjetitelja. Hvala što ste i danas bili uz nas. Ako ste nešto propustili ili želite pogledati neke od prijašnjih emisija, to uvijek možete učiniti putem naše web stranice, gdje možete prijaviti svoj obrt za sudjelovanje u emisiji i to potpuno besplatno. A mi vas lijepo pozdravljamo do sljedećeg susreta.